Očekuje nas kvalitetan protivnik. Sutra će ekipa željezničara koja je mlada, rastačana, igra s puno discipline, s puno trke i odgovorno do zadnjih minuta susret. Tako da sigurno zahtjevna, dosta teška utakmica. Mi smo već pod određenim pritiskom. Pobjeda nam je preko potrebna i tako ćemo se sutra i postaviti. Znači igramo na domaćem terenu pred domaćim navijačima i od prve minute ćemo ući u utakmicu sa željom da smo agresivni, da smo i s loptom i bez lopte, sa željom da što prije postignemo gol. Znači vjerujemo u sebe, u svoje mogućnosti, vjerujemo u dobru utakmicu i konačno pobjedu. Sutra se spremamo. Dobro smo radili čitavu sedmicu. Moramo se ispraviti za ovaj kiks što je bio u Janji. Očekujem 3 boda, mada neće biti lako, želje mlada ekipa. I on će vjerojatno doći ovdje da uzme bod, možda i 3. Nas se pita, mi imamo svoj cilj, to je 3 boda i pozivam navijače da dođu u što većem broju.